Gospođa Tomašić. Se posebno popravilo od zadnjeg puta kad smo vodili raspravu na ovu temu. Nažalost, predvidjela sam takav rasplet događaja jer je bilo jasno da zbog partikularnih interesa Europska unija neće povući odlučnije poteze naspram Rusije. Rusija je svjesno ugrozila suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine, kojeg je sama jamac prema sporazumu iz Budimpešte. To Moskvu čini potpuno nevjerodostojnim sugovornikom u međunarodnim okvirima, a od nas traži da zauzmemo drugačiji stav. Krim danas tek rijetki spominju u kontekstu otvorenog pitanja, što je sramotno iz perspektive slobodoljubive i demokratske zajednice za kakvu se Europska unija izdaje. Tražim strože sankcije i hitan dogovor među državama članicama o jedinstvenom nastupu prema Rusiji kako bismo konačno stali na kraj nestabilnosti na istoku našeg kontinenta. Zato nam ne trebaju daljna integracija, zajedničke institucije ni EU vojska, već samo malo dobre volje i zdravog razuma. Hvala lijepa.